zbilja već predugo postoji jedna velika potreba. Hrvatski narod već predugo ima jednu ozbiljnu potrebu za televizijom koja će govoriti stvarno o vrijednostima do kojih taj narod drži, koji će govoriti istinito o tim vrijednostima, koji će istinito izvješćivati, koji će donositi onu kulturu kojoj pripada, koji će navještati život kakav on jest, dakle istinu o životu, koji neće govoriti samo o beznađu, nego o istinitoj nadi, o perspektivi, o jednostavnom čovjeku, ocu, majci, djetetu, studentu, radniku. Jedna televizija na kojoj će takvi ljudi biti heroji, ljudi koji su prihvatili svoju svakdašnicu i koji hoće i želi biti ono što Bog od njega hoće. A predugo gledamo neke televizije koje nas uvjeravaju kako nije dobro biti ono što jesam, kako trebam biti neki drugi, neki popularni glumac, neki popularni pjevač, kako trebam biti bogat. I koje tako ubijaju nama radost i čine nas nesretnim, a to je protiv evanđelja, to je protiv blaženstva. Nama treba televizija koja će biti blaženstva, koja će uvjeriti i ohrabriti ljude da žive ta blaženstva. Evo, zato svim srcem podržavam ovu televiziju, Laudato televiziju, koja će evo, čovjeku pomoći da prepoznaje one vrijednosti koje su istinske vrijednosti i kako bi onda mogao biti radostan živeći ih.